Ovo je dakle labirint, baš nam osvjetljenje nije najbolje, pa ne možemo jeli po tome najbolje projecirati što ovdje zapravo radimo. Možda kad se lapion uključi u cijelu igru će se malo bolje vidjeti. Izlaz, to jest ulaz, je na jednom tistom mjestu kao izlaz, ne mogu ga sad pokazati, ali generalno je tu. Opomena, čovječe, pazi da ne ideš malen ispod zvijezda. Pusti da cijeloga tebe prođe blaga svjetlo zvijezda. Da ni za čim ne žališ, kad se budeš zadnjim pogledima rastajao od zvijezda. Na svom koncu, mjesto u prah, prijeđi sav u zvijezde.